Povijesni postrojbi predstavlja našu bogatu vojnu povijest. Hrvatski hajduci, uskoci, graničari, husari, panduri, mornari i zemlje. Svi oni bili su spremni braniti svoj dom i dati za njega život, a svoje vojno umijeće dokazali su na bojištima diljem svijeta. Na mimohodu sudjeluje 256 pripadnika iz 320. povijesne postrojbe, a postrojem zapovjeda predsjednik Saveza povijesnih postrojbi Hrvatske vojske, poručnik Emil Črnar, zapovjednik Karlovačke građanske garde, dragovoljac je Domovinskog rata od 1991. i umirovljeni časnik Oružanih snaga. Redovnik vidimo Savez povijesnih postrojbi Hrvatske vojske, Karlovačka građanska garda, Kenjeričeva, Sraža, Koster i Sregrad, Zrinska garda Čakovac,